Hekila je jedna od naših prvih varalica uz TNT koji koju smo prije cca 5 godina plasirali na tržište i koja se ništa slabije od TNT Džerka dokazala na, kako na svjetskim, tako i na domaćim terenima. To je jerkbait, ajde recimo nekakve početne klase što se tiče same veličine, nekih 13 cm dužine. Ovisno da li se radi o tonućoj, brzo tonućoj ili plivajućoj verziji, e, težak je nekih 40 grama. Sad plus minus koji gram, to je normalno ovisno da li se radi o plivajućoj ili tonućoj verziji. E, ono što smo htjeli dobiti kod ovog džerka uz njegovu klasičnu takozvanu glide akciju, mi smo htjeli naći da ide cik cak, on je walk the dog, on ima izuzetno dobro zakretanje oko uzdužne osi takozvani beli flash to je kod ovog mamca izuzetno izraženo kasnije ćemo isto pokazati u vodi i možda je upravo u tome i leži ključ njegovog uspjeha međutim to vjerojatno samo štuke znaju odgovoriti koje ovaj mamac rade grabe iako smo ovaj mamac koristili i za neke druge grabljivice poput mladice poput soma i sličnoga znači pa, dešavalo se da se zavljate i neke ribe poput jazeva i klenova, znači nije samo štuk interesantan. Varalica koja se isto tako da zabaciti kako sa klasičnim jack štapom, tako i sa, znači, običnim spin štapom, s tim da povedete o tome računa da vam osnovna špaga ili upredenica koju koristite ne bude pretanka, jer ipak to teži 40 grama, kada izbacite i kad vodite često puta, zabacite i u granje, trebalo bi pripaziti da nije pred znači, ovaj, pretanka pre koju koristite.